Poštovani gledatelji, želim vam dobru večer. Gledate emisiju Mirakul televizije Jadran. Večerašnja tema emisije su predsjednički izbori koji su iza nas, odnosno njihova simbolika zaokret u hrvatskoj politici. Izvanredno za ovu priliku pozvali smo našeg redovitog mjesečnog komentatora u malo ranijem terminu, ali s obzirom na važnost ove teme da bude večeras u našem studiju i da prokomentira ne samo rezultate predsjedničkih izbora, koje ste, nota bene, da se sjetimo od prošle emisije predvidjeli, nego i reperkusije, odnosno sve ono što zapravo kao rezultanta nastupa nakon ovih predsjedničkih izbora. Želim dobro večer našem gostu, komentatoru, gospodinu Hrvoju Marušiću. Dobrodošli. Dobro večer, hvala lijepa na pozivu. Evo, na samom početku upravo ova konstatacija gdje ćemo se nadovezati na emisiju koja je bila pred predsjedničke izbore. Vi ste predvidjeli pobjedu gospođe Kolinde Grabar-Kitarović, bez obzira što je u prvom krugu, pobjednik prvog kruga bio Ivo Josipović, a i ankete su davale nedvojbenu prednost Ivi Josipoviću u drugom krugu. Pa, dakle, to pokazuje da te javne ankete, što ja cijelo vrijeme govorim, ne samo ja, nego i mnogi u javnosti, da su to uglavnom frizirane ankete, da te kuće koje rade te ankete da su definitivno izgubile vjerodostojnost i da, ne znam, imaju li više obraze i hrabrosti uopće se pojaviti u javnosti s bilo kakvom anketom, jer kad neko pogriješi 15 ili 20%, to nije greška statistička, to je zla namjera. Prema tome, kome je ta zla namjera išla u prilog, neka procijene ljudi sami. A što se tiče predviđanja izbornih rezultata, to je bilo na tragu zdrave logike, zdravog razuma, domoljublja i jednostavno svega onoga što je Hrvatskoj trebalo. Dakle, pokazalo se da većina Hrvata ipak ne misli kao oni. Gospođa Kitarović je pobjedila pretprošle nedjelje na izborima. To je zasigurno zaokret u hrvatskoj politici, kako god okrenemo, bez obzira na njene ovlasti, ali sigurno da je to zapravo jedan novi trenutak u hrvatskoj politici, pogotovo s obzirom na to da smo do sada imali situaciju, dakle imamo i do 18. veljače, odnosno do 19. veljače, da su zapravo sva tri predsjednika, predsjednik Sabora, predsjednik Vlade i predsjednik države su pripadnici jedne stranke lijeve opcije. Dakle, u ovom trenutku taj brod koji je zapravo skroz nakrivljen na lijevo, ako tako možemo reći, politički to stoji, se na neki način ipak vraća donekle u centar sa predsjednicom koja dolazi iz demokršćanskog miljeja, dakle jednog centra pa na desno. Kako zapravo to komentirate? Taj preokret i što ovo zapravo znači? Ja mislim da ljudima, koliko sad to zvuči, dobro ne zvuči, ali ljudima nije toliko bitno je li to lijeva opcija, je li to desna opcija. Nama kao građanima, kao Hrvatima je bitno da nas vodi neko ko državu voli i tko od te države želi napraviti zemlju blagostanja. Kad kažem zemlju blagostanja, to zvuči utopijski naravno, ali bar se šta više približiti tome idealu. Kad vidite da jedna opcija, u ovom slučaju je to ta nesretna SDP-ovska, jugoslavenska i kako li sve ne, vodi zemlju u jednom potpuno krivom smjeru što su Hrvati htjeli. Dakle, stoljećima smo htjeli vlastitu državu, neovisnu, samostalnu, da budemo pripadnici zapadno-europskih asocijacija, nikako balkanskih krčmi i čega drugoga. Kad vidite da vas ta jedna opcija vodi u tom smjeru Balkana, Beograda, primitivizma i svega onoga što u biti oni spočitavaju HDZ-u, a to je nevjerovatan spin koji državni mediji podržavaju, potiču, gdje SDP HDZ prikazuje kao jednu rigidnu, konzervativnu, primitivnu stranku, a oni su svjetla budućnost, oni su svjetlo na kraju tunela. Oni su državu doveli do bankrota, oni su državu doveli dotle da nam se sve međunarodne financijske institucije čak
smiju. Oni su doveli državu do toga da smo okrenuli leđa Evropskoj uniji kompletno, da smo sa našim najjačim saveznikom Njemačkom zahladili sve odnose, a da svesrdno podržavamo Srbiju u njenim nastojanjima da ponovo zavlada Hrvatskom. To je politika SDP-a, to je politika Ive Josipovića i to je ta svjetla politika koju ta napredna ljevica nama prodaje pod nešto dobro, svjetlo, kvalitetno i nešto što je prihvatljivo svima. E pa sad vide da nije to prihvatljivo svima. Hrvati definitivno to ne žele. To ja govorim cijelo vrijeme kao gost komentator. Želimo evropski put, želimo evropsku Hrvatsku, želimo demokratsku Hrvatsku, želimo Hrvatsku reda, rada, zemlju blagostanja. Kažem, blagostanje zvuči utopijski, ali kad kažem blagostanje, mislim da se ide u tom smjeru da se dođe šta bliže. Ne znači to utopijski s obzirom na to da se zna da su zapravo mnoge nacije pokrenule cikluse i proizvodnje i ekonomski rast i tako dalje, nakon što su zapravo duhovno, dakle nacionalno, su se na neki način podigle, da tako kažemo, a u ostalom i svjedočanstvo je i period samog Domovinskog rata gdje se mislilo da ćemo i bankrotirati, pasti i tako dalje, ali zapravo nacionalni duh koji je bio... Ja vam samo jednu stvar mogu reći da je 94. godine, dakle godinu prije Oluje, Hrvatska je imala suficit u svom proračunu i BDP je bio u rastu. A bili smo u ratu. Bili smo u ratu. Dok su se gradile autoceste koje spočitavaju SDP-ovci, veliki svjetli voditelji Balkana, dok su se gradile autoceste, dok je bilo anomalija u tome i zbog toga su ti sada u zatvoru i odgovaraju za to, što je ova stranka imala snage, dakle, te svoje velike ljude koji su se bavili nečasnim stvarima spremi tamo gdje im je mjesto, jer Hrvatska se voli na način da se zavede red i rad. Dakle, tada je BDP rastao 3%. Dakle, u svom tom čudu, kako ga oni sad nazivaju, HDZ je bio ovakav, onakav, radili su ovo i ono, BDP je rastao, broj zaposlenih je bio upola, broj nezaposlenih je bio upola manji nego danas i gospodarska situacija je bila puno bolja nego danas kad oni kvalitetno, uredno, čisto i pošteno vode Hrvatsku državu, a 13. kvartal BDP je u padu. Dakle, to je jedna apsurdna situacija potpomognuta javnim medijima koji jednostavno ne žele prikazati činjenično stanje da ova vlada na čelu sa SDP-om i njihova strategija da vodi Hrvatskom gospodarskom urušavanju. Dakle, oni gospodarski urušavaju Hrvatsku, oni se rugaju braniteljima, oni se rugaju svemu onome što je Hrvatima sveto, to je crkva, nacija, branitelji, domovina, domovinski rat. Oni to sve omalovažavaju kako bi hrvatski narod totalno demoralizirali i prisajedinili ga sa zemljama u regionu. Ja o tome cijelo vrijeme pričam. To je politički put SDP-a, to je politički put Ive Josipovića. Bio dolaskom Kolinde Grabar-Kitarović, taj brod naglo i sigurno okreće u pravom smjeru, to je evropski smjer, to je zapadna civilizacija, to je red i rad i vladavina prava. Prema tome, parlamentarni izbori, ja se nadam da će biti skoro, prije nego što bi oni htjeli da budu, jer još godinu dana ovakve vlade moglo bi nas koštati jako skupo, a da je, ne daj Bože, Ivo Josipović pobjedio na ovim izborima, u ovih godinu dana zajedničke vlasti koje ste vi sad spomenuli, oni bi promijenili Ustav, oni bi Hrvatsku u nekakvim labavim vezama spojili sa Zapadnim Balkanom, kako ga oni to vole zvat. Televizija N1 već emitira program iz regiona. Tako da očekujem da u sljedećih par mjeseci ta N1 televizija se ugasi jer eto, promašili su ceo fudbal. Vrlo slikovito ste zaokružili ovu temu, iako ja ne želim da još zaokružimo do kraja. Naime, ja bih se malo skoncentrirao na izjave koje zapravo je
po samoj pobjedi, dakle nakon same pobjede, predsjednica, izabrana predsjednica, gospođa Kolinda Grabar-Kitarović, odaslala u javnost. Naime, Kolinda Grabar-Kitarović je zapravo pokazala, pogotovo u finalu svoje kampanje, a i sada nakon da je vrlo čvrsta i jasna u svojim stavovima. Nije agresivna, ali je jasna. Neko će reći da je agresivna, ali zapravo ne. Ona je čista je u tome i ona je zapravo, ono što ste malo prije rekli, iznijela svoj stav viđenja vanjske politike, gdje je rekla da je zapravo Hrvatskoj prioritet NATO i Europska unija, dakle zemlje zapadne Europe, a da po njenom mišljenju zapravo to više nije prioritet nekakav region, odnosno Balkan i tako dalje. On je jedan od topiksa, ali ne više broj jedan, nego zapravo Hrvatska treba voditi računa o svojim interesima. S druge strane, vlada je na neki način reagirala, odnosno ministrica vanjskih poslova, koja je poslala jednu malo čudnu poruku vezano za te stavove, gdje je kao rekla da od predsjednice očekuje redefiniciju nekakvu, sad parafraziram, redefiniciju stavova prema vanjskoj politici, odnosno čak i ozbiljnost u tome. Što je zapravo, hoće li Kolinda Grabar-Kitarović u realizaciji ovih stavova nailaziti, po vašem mišljenju, na nekakav oblik opstrukcije od strane politike koju vodi Ministarstvo vanjskih poslova, eventualno? Naravno da hoće i zato trebaju... I kako mislite da bi se ona trebala prema tome odnositi? Šta prije, ona se mora postaviti kao što se postavila u predizbornoj kampanji, u životu inače, čvrsto, odrješito, ponosito, hrvatski rekao bi, i jednostavno očekivati pomoć od Ministarstva vanjskih poslova, od ministrice Vesne Pusić, za koji je četnički vojvoda Šešelj prvo kad je izašao iz Haga rekao da mu je to najbolja prijateljica. Dobro, i uzdanica. Uzimat kao neku to govori o politici koju vodi naše Ministarstvo vanjskih poslova. Prema tome, to je porazno, to je tužno, to treba jednostavno ukloniti iz hrvatskog nacionalnog bića na demokratski način, dakle na izborima, i da Hrvatska dobije hrvatsku vladu. Bit će kakva bude, meni osobno je najbitnije da je Hrvatska. Da voli Hrvatsku, da voli ovaj narod, da od ove Hrvatske želi napraviti zemlju prosperiteta. Ova vlada i ovaj dosadašnji predsjednik to apsolutno ne da nisu mogli, nego nisu ni htjeli, nisu ni željeli. Njima Hrvatska je sredstvo koje se dogodilo slučajno, nešto što je prolazna faza ponovnom prisajedinjenju zemljama Zapadnog Balkana. Prema tome, ovo je potpuno novi smjer. Hrvatima treba Hrvatska, Hrvatima ne treba Zapadni Balkan, nama treba Europska unija, NATO, nama treba prijateljstvo sa Austrijom, Njemačkom, dakle Češkom, Poljskom, zemljama koji su kvalitetni, koji su uspješni, koji imaju vrlo mali broj nezaposlenih, čija gospodarstva funkcioniraju, rekao bi, savršeno kad gledamo naše gospodarstvo koje je zahrđalo. Austrija je jedna mala, kvalitetna, samozatajna zemlja, u političkom smislu samozatajna, koja ima najmanju stopu nezaposlenosti, koja ima izuzetno kvalitetno i uređen sustav, koja je nama susjed, s kojima mi možemo na jednoj realnoj, ravnopravnoj, prijateljskoj osnovi tako je razgovarati, koji su spremni nam puno pomoć sa Bavarskim institutom ekonomskim. HDZ radi jedan veliki projekt gdje će se gospodarski program izbrusiti do detalja. Dakle, i Bavarci su nam spremni apsolutno pomoć da se izvučemo iz ovog blata i da Hrvatska postane gospodarski prosperitetna. Nama je temelj budućeg razvoja, dakle, okretanje prema Europskoj uniji, ne prema Balkanu, poticanje zapošljavanja i investicija. Dakle, gospodarstvo, gospodarstvo i samo gospodarstvo. Isto tako, još jedno pitanje u ovom kontekstu, kako vidite zapravo da će se razvijati. Naime, jedno od problema s kojima je Hrvatska suočena, pogotovo hrvatska vanjska politika, je nedovoljna profesionalnost u dobrom dijelu naših diplomatskih predstavništva, odnosno ambasada, veleposlanstava, konzulata koje imamo izvan zemlje. Treći mjesec, koliko mi se čini, je tradicionalno mjesec na početku mandata budućeg predsjednika, odnosno buduće predsjednice.
To je mjesec kada zapravo se razriješuju stari veleposlanici i postavljaju novi. Naravno, veleposlanike uz predsjednika treba potpisati, odnosno predložiti i vlada, odnosno zajedno predlažu. Mislite da bi tu trebalo napraviti određene promjene i da će doći do prijepora, odnosno što mislite koliko bi zapravo gospođa Kolinda Grabar-Kitarović, po vašem mišljenju, poznajući njene navike, mogla raditi kompromisa prema prijedlozima koji stižu od strane ministarstva vanjskih poslova po tom pitanju? Pa ja ne mogu shvatiti da u Parizu može naš veleposlanik Goldstein na kaminu u glavnoj prostoriji gdje prima ljude držati sliku Josipa Broza Tita. Dakle, njima je to normalno. Dakle, ta politika koju sada Vesna Pusić, ministarstvo vanjskih poslova, vodi, ja ću otvoreno reći, to je antihrvatsko djelovanje. Zato bi neko možda sutra trebao i odgovarati. Dakle, Tito u hrvatskoj povijesti je ličnost koja je jasno definirana kao totalitarni vođa koji je direktno odgovoran za sve križne puteve i ono od 45. na ovamo koliko je stotina tisuća Hrvata nastradalo pod njegovom dirigentskom palicom. To su rezultati rada tog druga Tita. Od 41. i 45. ratne aktivnosti, ko koga, kako, gdje, o tom potom. Ali, dakle, nakon prestanka ratnih operacija u svibnju 45. šta je taj čovjek sve potpisao, napravio i naložio, dakle, krvnik hrvatskog naroda, da njegova slika u veleposlanstvu u Parizu stoji i da gospodin Goldstein krajnje se slikava, ako to nije za sankcije, onda ja bih volio čuti šta je. Zamislite da u njemačkom veleposlanstvu, recimo u Rimu, stoji slika Hitlera. To je jednako. Kakva bi reakcija u tom veleposlanstvu, gostiju toga veleposlanstva bila? Užasna, naravno. A ovdje se stavi lik Tita i očekuje se da Hrvati to prihvate u hrvatskom veleposlanstvu. To je jednostavno toliko ispiranje mozga, zaglupljivanje i omalovažavanje hrvatske žrtve, povijesne žrtve, da i onda se oni cijelo vrijeme vade na to zašto nas vraćate u povijest. Pa zato jer nikad nismo podvukli crtu. Ja sam rođen poslije tih dana daleko i hvala Bogu da jesam. Ali eto, proživio sam domovinski rat. Bili ste sudionik? Ja imam tri sina. Jel trebaju i moja tri sina za 10-15 godina ponovo ići u rat? Dogod ne podvučemo crtu. Ovo je poruka mladima koji ne znaju, kojima se priča. Ovi samo pričaju o ustašama i partizanima. Ne pričamo mi o ustašama i partizanima, nego pričamo o zločinima nakon završenog Drugog svjetskog rata koje je počinila komunistička partija, koja je pravni slijednik današnjeg, dakle, današnji SDP je slijednik te partije, koji su počinili na stotine tisuća zločina nad hrvatskim narodom. Dakle, to su činjenice, to nisu ustaše i partizani, nego je to u mirnodopsko vrijeme pomor, pokolj hrvatskog naroda. Dakle, kad se tu podvuče crta i kad se to prizna jedan put povijesno da je to napravljeno, da je Tito ratni zločinac koji je to sve naložio, onda mi možemo dalje s tim ljudima pričati. A do tada kako ću razgovarati sa krvnikom moga naroda? Ne želim razgovarati s njim dok se ne stave sve karte. Smatrate da bi onda trebalo i bistu maršala Tita ukloniti iz Pantovčaka? Apsolutno. Kao što nema bista nekih drugih hrvatskih vladara, poglavara i tako dalje, tako mislim da ni bista... Bez obzira što govore da je to Tuđman stavio, navodno da je Tuđman stavio. Tuđman je stavio što je stavio. Ako je stavio, vi mene pitate za moje mišljenje, to je moje mišljenje. Ja ovdje iznosim, dakle, radi javnosti, iznosim svoje stavove autonomno. Ja sam gost komentator, kao takvog ste me zvali na kraju krajeva. Prema tome, ovdje nisam u ime ikoga, nego samog sebe, iznosim svoje stavove. Ja osobno bi je makao, jer nema, kažem, ni bista nekih drugih hrvatskih zaslužnih velikana, pa ne znam zašto bi bila njegova, koji je napravio pomor u stotinama tisuća hrvatskih ljudi u mirnodopsko doba. Dakle, u rat od 41. do 45. se uopće ne diramo i niko ne spominje ustaše i partizane, nego spominjemo komuniste koji su poslije svibnja 45. nad razoružanom vojskom i civilima napravili genocid i pomor, Blajburg, Kočevski rog i tako dalje, Slovenija i diljem križnih puteva po Hrvatskoj i bivšoj Jugoslaviji. Ako to nije ratni zločin, onda daj nek mi neko nacrta šta je.
Da, po današnjim nekakvim mjerilima, to bi zapravo sve bilo ocijenjeno kao genocid, bez daljnjega. Kada govorimo o izjavama gospođe Grabar-Kitarović, izabrane predsjednice, jako puno javnost te izjave prima, analiziraju se izjave i tako dalje i izazivaju. Njene izjave zapravo izazivaju različite reakcije. Nekad se čini da se izjave izvlače iz konteksta. Jedna od izjava koje su na neki način izvan svog konteksta, ali su u jednom dijelu javnosti nezgodno legle, da ne kažem čudno, da ne kažem sa jednom odbojnošću, je zapravo izjava o tome da su svi ljudi koji su rođeni ili imaju hrvatsko državljanstvo, zapravo politički Hrvati, bez obzira na njihovu naciju ili vjeroispovijest. Kako to komentirate? Je li to zapravo izjava za koju su neki rekli da je diranje u nacionalnu osobnost ili nacionalnu pripadnost hrvatskih manjina, prije svega srpske manjine? Pa to su upravo rekli oni koji, recimo, nama Hrvatima u Srbiji ne daju nikakva prava. Dakle, niti dobro, daju nam pravo da smo bunjevci Srbi. Tako je, bunjevci, da nam serviraju knjige na ćirilici i da u srpskom parlamentu, kako se njihov parlament zove, skupština, čega li već, jel, da tamo nema hrvatskih predstavnika, da ih se ne može izabrati, da kao nacionalna manjina nemaju apsolutno nikakva prava. I onda se oni bune u zemlji u kojoj dva četnička vojvode obnašaju funkciju predsjednika i premijera. Ja osobno s njima niti bi razgovarao, isključio bi i sliku i ton. Jer dok se ne demokratiziraju, dok ne dođu na civilizacijsku razinu, dok se ne dignu iznad tog krvavog Balkana i svojih teritorijalnih pretenzija na Hrvatsku, s njima ne bi trebalo puno vremena gubiti. Činjenica je da u Hrvatskoj žive Hrvati kao politički Hrvati. Ta činjenica nije ustanovljena u Hrvatskoj, već je ustanovljena u Europi. U Francuskoj žive samo Francuzi i stranci. U Francuskoj nema nacionalnih manjina. Zašto? Zato jer je to tako. U Njemačku imate njemačku putovnicu, vi ste Njemac. Vi možete biti Turčin, Hrvat, Francuz, Belgijanac, ali vi imate njemačku putovnicu. Vi kad u Ameriku dođete, vi ste za Amerikanca Njemac. Niste pripadnik nacionalne manjine, ne znam kakve, ne znam odakle. Onu putovnicu koju imate, a to je sad ona priča koju sam ja potakao par puta ovdje, u javnosti se počelo sramežljivo govoriti o tome, a to je stvaranje Hrvatske pravoslavne crkve. Jer kad bi se stvorila u Hrvatskoj Hrvatska pravoslavna crkva, onda bi, ja mislim, mi jedan put zauvijek riješili srpske pretenzije na hrvatsku zemlju. Jer njihov onaj patrijarh, kako li se zove, kad čestita Božić ili Uskrs ili nešto, on nikad ne spominje riječ Hrvatska. Dobro, spominje Hrvatsku, ali posebno Dalmacija. Ne, nikad nije spomenuo, pratite sad kad bude Uskrs ili šta, on nije rekao čestitam pravoslavnim vjernicima u Hrvatskoj, nego u Dalmaciji, Lici, Baniji, Kordunu, Slavoniji i tako da. On hrvatska riječ nije izgovorio nikad. I on je po svom zakonu crkvenom u pravu, jer u Hrvatskoj postoji Srpska pravoslavna crkva. Srpska pravoslavna crkva kao autokefalna crkva, pravoslavna crkva je autokefalna crkva, pokriva teritorij države u kojoj, na kojoj djeluje. Dakle, on ovo smatra Srbijom. Nikako Hrvatskom. I Srpska pravoslavna crkva Hrvatsku kao državu ne priznaje. To bilo kojeg njihovog svećenika pitajte, to je tako. Kao što imamo Srpsku pravoslavnu crkvu, Crnogorsku pravoslavnu crkvu, Makedonsku pravoslavnu crkvu, Bugarsku, Rusku, tako trebamo imati i Hrvatsku pravoslavnu crkvu. Dakle, nije ovdje problem sa vjerom. Ovdje je problem sa teritorijalnim pretenzijama Srbije prema Hrvatskoj. Dakle, vjera pravoslavna, da. To su nama braća po križu i to nije problem. Nama nije problem s pravoslavcima. Nama je problem sa onima koji ih indoktriniraju da pravoslavac znači biti Srbin. Ne, pravoslavac znači biti pravoslavac. I gotovo. Zašto pravoslavac ne može biti Hrvat? Da pač, ako živi na području Republike Hrvatske, koji ima hrvatsku putovnicu, zašto se on ne može izjašnjavati kao Hrvat? Pravoslavne vjere, katoličke vjere, budističke vjere, nevjernik, šta god. Dakle, ja sam Hrvat, a vjera je nešto drugo.
Zašto bi pravoslavac morao biti Srbin? Ja to ne mogu prihvatiti da je tako i nije tako. I po meni bi trebalo jako brzo početi raditi na tome da se uspostavi Hrvatska pravoslavna crkva i smatram da bi mi s tim riješili jedan veliki problem. Poštovani gledatelji, gledate emisiju Mirakul, večeras izvanredno izdanje komentara mjeseca s obzirom na netom završene predsjedničke izbore, ali i na sve ono što se događa u hrvatskom gospodarstvu, a i vezano za hrvatski standard. Naime, u nastavku emisije ćemo govoriti, odnosno posvetiti malo više pozornosti situaciji u gospodarstvu, refleksijama predsjedničkih izbora na gospodarstvo, ali i na situaciju oko rasta tečaja švicarskog franka koji zasigurno ne ostavlja nikoga na miru, pa ćemo samim tim i mi to prokomentirati u studiju. Ostanite uz nas, vraćamo se nakon kratke EPP pauze. Poštovani gledatelji, nastavak emisije Mirakul, za one koji su se naknadno uključili, komentar predsjedničkih izbora, naš mjesečni komentator ovog puta u izvanrednoj emisiji, gospodin Hrvoje Marušić. Gospodine Marušiću, zasigurno da izabrana predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović kao i prethodni predsjednik nisu ljudi koji imaju ovlasti da bi mogli utjecati izravno na gospodarstvo i gospodarske tokove. Bar onako kako Ustav govori. Što zapravo i na koji način unutar svojih ovlasti gospođa Kolinda Grabar-Kitarović može napraviti da bi se pokrenuli ekonomski i gospodarski procesi u Hrvatskoj? Što je ono što ona zapravo može napraviti, koju promjenu ona može donijeti? To pitam iz tog razloga što je zapravo dobar dio njene kampanje i ona sama osobno govorila, ostavimo prošlost u prošlosti, bavimo se sa sadašnjošću, a naš najveći problem u ovom trenutku je gospodarstvo i nezaposlenost. Apsolutno. Predsjednik, odnosno predsjednica u ovom slučaju u svojim ovlastima ne može donositi konkretne mjere. Dakle, ne može donijeti paket zakona, ne može donijeti ništa što bi ovu državu moglo preporoditi. Dakle, predsjednica može biti ona muha koja zuji oko glave premijera i vlade i jednostavno im nameće teme. Dakle, predsjednica itekako ima priliku javno progovarati kroz preskonferencije, kroz sudjelovanje na sjednici vlade, kroz postavljanje javnih pitanja zašto nije to tako, tako i tako, zašto niste napravili to i to, zašto ne ide to u smjeru tom i tom. Prema tome, ona i može jednostavno preko javnosti sugerirati ono što bi Hrvatskoj bilo u interesu da se dogodi na gospodarskom planu. Prema tome, itekako može, ja vjerujem da itekako hoće, čak šta više siguran sam, jer Hrvatskoj je potreban pomak iz ovog blata. Nisam siguran, odnosno uvjeren sam 100% da to ova vlada neće napraviti, ne može i ne želi napraviti, što je najgore od svega. Prema tome, ovo će biti godinu dana, odnosno nekih 9 mjeseci, teške bitke u kojem će najviše izgubiti hrvatski narod, hrvatski gospodarstvenici i hrvatski radnici. Dakle, SDP će Hrvatsku pokušati pokopati do kraja kako bi ostavio spaljenu, opustošenu zemlju i otežao posao onima koji vole Hrvatsku, koji žele Hrvatsku, koji žele Hrvatsku izvući iz ovog blata. Prema tome, ja ne vjerujem da će ikakva veća suradnja biti moguća s ovom rigidnom komunističkom vladom, već će trebati pričekati parlamentarne izbore i onda u jednom kvalitetnom suglasju sa budućim ministrima i vladom ovu napačenu Hrvatsku odvesti tamo gdje je odavno bilo mjesto. Gospođa Grabar-Kitarović je insistirala na tome, ona i dalje insistira, dakle ostala je pri tome, da insistira tematsku sjednicu vlade na kojoj bi ona bila nazočna. S druge strane, predsjednik vlade Milanović, nakon 4 dana što zapravo nije reagirao na pobjedu, nakon njegove prve reakcije na vlade prošloga četvrtka, gdje je zaželio dobrodošlicu na funkciju za izbor, jel? Predsjednice, on je zapravo sugerirao predsjednici da bi se oni sastajali svaku četvrtka nakon sjednice vlade, sjednice vlade su četvrtkom, pa da bi je zapravo u tom kontekstu on informirao što su teme i kako se rješavaju te teme, na što je predsjednica, izabrana predsjednica, opet odgovorila da ona zapravo ne želi biti fikus, nego želi sudjelovati u tim sjednicama. Kako zapravo to komentirate, taj odnos premijera, hoće li tu zapravo doći do
do jačih animoziteta ili će doći do pomirbe situacije? To su sad malo verbalna prepucavanja s jedne s druge strane, pokazivanje mišića. Naravno, predsjednica je u usponu, u naponu snage. Milanović je taj koji sa svojom vladom pada na silasku, valja se u blatu neuspjeha. I on je sad valjda nakon par dana shvatio da ipak mora imati nekakvu komunikaciju s predsjednicom, bez obzira što mu je to poremetilo sve planove oko regiona, oko svega skupa što su oni htjeli stvarati ovdje. Ta suradnja po meni neće biti moguća, nažalost, požalost, opet kažem, hrvatskog radnika, poduzetnika, naroda u cjelini. Neće biti moguća jer oni da su htjeli Hrvatsku onakvu kakvu je mi želimo, ona bi već bila takva. Opet kažem, nažalost mi u Hrvatskoj, evo i 20 godina nakon rata govorimo mi i oni, jer u ovoj Hrvatskoj još ima ljudi koji ovu Hrvatsku žele, poštuju iznad svega, koja im je majka, koja se nije dogodila slučajno, koja nije tu u prolazu, koja nije tu da bi nekome poslužila za njegove sitne osobne interese. Onima kojima je zato poslužila iz naših redova, ja ću to ponovo ponoviti, oni su spremljeni na mjesto koje im pripada u zatvor i što je predsjednik Karamarko u Splitu na 25. godišnjici HDZ-a rekao i što stalno ponavlja i ponavljat će i to svim HDZ-ovcima jednostavno mora biti u uhu i u glavi i u srcu da sav kriminal i svak koji ima bilo kakve aspiracije prema tuđem i prema javnom u HDZ-u da mora napustiti tu stranku, jer da će HDZ, sada je, a bit će još i više kad preuzme vlast, biti jednostavno stožerna hrvatska državotvorna stranka koja će se brinuti o nacionalnim interesima i gospodarskom boljitku Republike Hrvatske, samim time cijelog hrvatskog naroda, hrvatskih poduzetnika i hrvatskih radnika. Branitelja poglavito, njih ne spominjem u ovom kontekstu, jer ova vlada i ova politička uprava Hrvatske na svim razinama ih je toliko omalovažila od ćiriličnih ploča u Vukovaru koje su se išle na silu stavljati, bespotrebno u Umagu i dole po Istri imamo dvojezičnih natpisa na talijanskom, na hrvatskom, pa nikome ne pada na pamet te ploče ići rušiti, čupati, bilo što drugo. Jednostavno je vrijeme takvo, okružje takvo da se to može. Prema tome tako i u Vukovaru trebalo je stvoriti preduvjete, trebalo je stvoriti sve ono što treba stvoriti, dati narodu kruha, a ne igara. I onda bi te ploče sam hrvatski narod stavio jer iz poštovanja prema svojim susjedima. Međutim, dok vukovarski krvnici i silovatelji još uvijek po tom Vukovaru šetaju, stavljati ćirilične ploče, to ne dolazi u obzir i to se neće dogoditi. A hrvatska budućnost se piše i nije zasnovana na Drugom svjetskom ratu, na Avnoju, Zavnohu i ne znam čemu sve ne, već na Domovinskom ratu. Tad je stvorena neovisna Hrvatska, stvorili su je hrvatski branitelji na čelu sa prvim hrvatskim predsjednikom, doktorom Franjom Tuđmanom. To je hrvatska sadašnjost, hrvatska prošlost i hrvatska budućnost. Gospodine Marušiću, hrvatska sadašnjost i hrvatska budućnost vezane su za gospodarsku situaciju i gospodarsko stanje. Jedna od situacija koja se također nadvila negdje nad Hrvatskom, želim samo vaš kratki komentar na to, je i to je stvarno nešto što mislim da izaziva mučninu u cijelom tom gradu i svim ljudima koji su vezani za to. To je ova neizvjesna situacija oko zatvaranja rafinerije u Sisku. To je nešto što će sigurno obilježiti naredni mjesec dana naše sudbine, ja mu tako reći, gospodarske u Hrvatskoj. Kako je moguće da se takva stvar događa i kako je moguće zapravo da smo mi svi na neki način distancirani od toga? Radi se zapravo o sudbini jednog čitavog grada u Hrvatskoj koji više mirno ne spava. Imali smo u Sisku županicu, znamo koja je bila, znamo iz koje stranke je bila, znamo šta se tamo sve događalo i sa kumovima Linićem, Mrsićem, se arčilo, bančilo, trošili su se novci, a Sisak je doveden u situaciju koju je doveden. Dakle, SDP-ovo poštenje na dijelu, direktno. Jel? I takvih primjera u Hrvatskoj imate u svakoj županiji, u svakom gradu gdje su oni na vlasti. U glavnom, Sisak je doveden u jednu jako žalosnu i tužnu
situaciju, dok vlada Republike Hrvatske, koja ne radi ništa u interesu hrvatskog naroda, pa ni hrvatskog gospodarstva, jednostavno na to odgovor nema, niti ga traži. Dakle, hrvatska vlada nema autoritet pred nikim, pa ni pred gospodarstvenicima, pa ni pred MOL-om, ni INOM, ni bilo kim drugim. Oni jednostavno ne reagiraju na to što se događa, to se događa nekom drugom. Opet kažem, njihov program je jedini bio hrvatski gospodarski rastrest, proterest, osiromašit, pokazati joj da je mala, uboga, nejaka, da su je Hrvati pokrali. Hrvatsku su pokrali udbaški sinovi, djeca generala i djeca onih koji Hrvatsku nikad nisu željeli. Infiltrirali su se u HDZ kao stožernu Hrvatsku demokratsku stranku i kroz nju su htjeli uništiti i HDZ i Hrvatsku. E, ovom pobjedom Kolinde Grabar-Kitarović je dokaz da su ljudi progledali, da su svjesni ko je krivac, da su svjesni ko je bio čija marioneta, ko je čime i kime upravljao i da Hrvatska sad zaslužuje jednu novu oluju. Ovo je bila nova oluja, doslovno. Ovo je bio zadnji trzaj da se Hrvatska vrati Hrvatima, jer da je Josipović pobjedio na ovim izborima, uz godinu dana ove i ovakve vlade, vjerujte mi, Hrvatske u ovakvom obliku sigurno više ne bi bilo. Isto tako činjenica koja mori hrvatske građane, svakako jedan dio njih, dakle, negdje oko 60.000 obitelji se procjenjuje, to je zapravo vezanost na kredite u švicarskim francima, a švicarski franak je se odlijepio naglo. Neki čak sumljaju ili pokazuju bojazan da bi se moglo nešto ne baš tako slično, ali u određenoj mjeri možda dogoditi sa eurom. Dakle, postoji određena bojazan. Kako zapravo gledate na reakciju državnih institucija i državnih dužnosnika koji su vezani za financije? Kako reagiraju? Je li ta reakcija pokazuje da bi zapravo država mogla na neki način pomoći tim ljudima? Isto priča kao i oko Siska. Dakle, potpuna nezainteresiranost, pasivnost, neaktivnost, nerazumijevanje ičega što se oko njih događa. Nažalost, ali to je činjenica. Dakle, to nije sad moja zloća. To govore parametri, statistika, brojevi to govore da su naši ministri apsolutno nesposobni. Ja čak vjerujem da se ti ljudi i ubijaju od posla, da oni rade 12-16 sati dnevno, ali rezultati su im loši. Dakle, mene možeš staviti da u Hajduka igram špicu i očekivati od mene da dajem golove ko Ronaldo. Ja to u mojim godinama ne mogu. I znači, ne mogu ja reći, ali treneru, ja sam se ubija, trča sam, nisam dao gol, ostavi me igrat. Ne možeš igrat. Ne možeš igrat jer nisi sposoban, nisi spreman, ne možeš više. Ili si star, ili ne znaš, ili nikad nisi ni zna. Oni nikad nisu ni znali. Jer imamo ministara u vladi koji nemaju dana radnog staža. Prvi pečat u radnoj knjižici im je ministar u vladi Republike Hrvatske. Pa to je ruganje sa državom. To je omalovažavanje države. To je užas. To je tragedija da nekome prvo radno mjesto može biti vlada Republike Hrvatske ili sabor, sa fakulteta u sabor. Postigli su, u sabor moraju doći ljudi koji imaju rezultate rada, koji su stekli ime, povjerenje, ugled, koji za sebe nemaju repova, koji su provjereni stručnjaci u okviru svoje domene djelovanja. Takvi ljudi mogu doći u sabor. Ne može u sabor doći neko zato jer je nekom stranačkom čelniku simpatičan ili simpatična, jer mu je drag, jer je od kuma, brat, rođak ili nešto. Ta vremena moraju doći iza nas. Tu sad, ja otvoreno kažem, i HDZ ne smije pogriješiti. Nema po babi i po stričevima. Rezultati rada moraju biti mjerilo punjenja saborskih klupa. Ako imate kvalitetne saborske zastupnike koji u svakom trenutku znaju šta, kako i zašto, onda se Hrvatska nema čega bojati. Ne može sve počivati na predsjedniku stranke i 2-3 čovjeka u stranci. I sad svi u njih gledat šta će oni reći. Njihova je zadnja i to treba poštovati, to uopće nije sporno. Ali prijedlozi moraju dolaziti iz baze. Zapitajmo se koliko u velikim strankama prijedloga dođe iz baze. Ili se samo napravi ono šta vrh stranke kaže. Dakle, u dobroj namjeri kažem, trebaju ljudi sa idejama, rezultatima rada, uredni, čisti, šta bi se reklo, jel? Koji znaju šta i kako treba.
Napunimo li mi sljedeći saziv sabora svih stranaka, ne govorim sad o nijednoj drugoj, ili samo o pojedinoj stranci. Sa takvim ljudima, ako sve stranke prikupe u svoje redove i pošalju u sabor takve ljude, onda se Hrvatska nema čega bojati. Onda su to oni koji znaju. Ali kad vi čovjeka s fakulteta, koliko god on kvalitetan student na fakultetu bio, stavite odmah u saborsku klupu da odlučuje o gospodarstvu, pa na tome nema blage veze. Ja imam pripravnika u mojoj firmi, sad ih je 6-7 novih stiglo sa fakulteta i ekonomskih i menadžmenta i svega. Ti momci i cure imaju dobar temelj, ali oni, meni ne pada na pamet njima dat voditi ni sektor firme, a kamoli firmu. Ta firma bi se raspala za 6 mjeseci, ne zato što oni ne znaju, nego zato što nemaju iskustva. Što ga moraju steći kod mene u firmi da bi mogli onda ili napredovati u firmi ili to svoje znanje prenijeti u neku drugu, manju ili veću firmu koja će to doprinijeti njenom razvoju. A ne možeš čovjeka sa fakulteta staviti da upravlja jednim sustavom, a kamoli vladom Republike Hrvatske, za Boga. Pa zato smo tu gdje jesmo. Jer su postavljeni ljudi bez ikakvog kredibiliteta, autoriteta i bez ikakvog znanja i rezultata rada. Da, upravo u tom kontekstu bih vas htio pitati. Vi ste zapravo i osoba ne samo sa velikim političkim iskustvom, nego i radnim iskustvom. Dakle, u poduzetništvu, kako zapravo vi sebe vidite? Evo, sad ste trenutno i u gradskom vijeću i angažirani ste i u Savezu poduzetnika i obrtnika, koliko mi se čini, je li tako? Zajednica poduzetnika zajednica, i obrtnika, tako je, zajednica. Tako. Dakle, angažirani ste na više strana. Koliko zapravo vaše iskustvo može biti korisno i upotrebljeno i zapravo definirano u nekakvoj budućnosti u politici? Gledajte, kako zapravo sebe vidite? Imate sigurno neku ambiciju? Ja imam ambiciju. Jedan veliki dio svoje ambicije sam ja do sada ispunio. Ja sam, dakle, suodgovoran za rušenje ideje regiona. I meni je to na ponos i diku i čast. Nikako vam region nije ja legal. Sam ne. I ja sam tu svoju ambiciju, sve resurse svoje koje sam mogao uprega u to i sve svoje ljude da se to dogodi. Hvala Bogu, dogodilo se. Na to sam vrlo ponosan. I sve nakon toga što se bude dalje događati, želio bi u političkom smislu da se događa u interesu Hrvatske, hrvatskog naroda i hrvatskih radnika. Šta ću ja biti, kako ću biti, o tom potom, nije mi tema uopće do sada bila. Predsjednik sam zajednice poduzetnika, bio sam jedan od tvoraca liste Velog mista, famozne splitske, gdje sam na pola mandata napustio tu priču jer sam vidio da se ta poduzetnička priča izjalovila i da su neki drugi počeli tu vući konce. Dakle, bili ste principijelni. Moj, apsolutno, i uvijek sam bio i uvijek ću biti i od toga odstupiti neću. Osim moje obitelji, nikome ništa u životu nije da. Prema tome, nikome ništa nisam dužan. Mogu govoriti, mogu tražiti, mogu glasno govoriti, zato jesam pristao da budem gost komentator jer ni od kome ne ovisim, a svak me može argumentirano u nekom drugom mediju, emisiji, ovdje na ovom mjestu demantirati i reći Marušić, to nije tako nego je ovako, može sjesti sa mnom za stol pa ćemo pričati otvoreno. Prihvaćate kritiku? Apsolutno, pod uvjetom da je argumentirana. Ja sve ovdje što sam rekao za to itekako ljudi vide da argumenti postoje. Dakle, ja sebe u politici vidim isključivo kroz poduzetništvo. Ja se ne vidim na čelu gradskog odbora, bilo koje stranke, županijskog odbora, državnog, ničega. Mene politika u političkom smislu riječi stvarno, ja to uvijek i javno kažem, evo i na televiziji, sada ne zanima u tom smjeru. Ako ću politički djelovati, to će biti kroz gospodarstvo. Dakle, zajednica poduzetnika i obrtnika HDZ-a je stvorena. Dakle, to je jedina zajednica poduzetnika i obrtnika koja djeluje kroz neku političku stranku u Hrvatskoj. To osim HDZ-a nema niko. Dakle, u HDZ-u su prepoznali tu inicijativu i važnost da poduzetništvo bude uz politiku. Ne da bi bilo privilegirano ti koji su tu, ne da bi bili oni podobni više ili manje, već da bi se poduzetnike direktno pitalo, dobro, šta vi hoćete? Šta vi od nas političara hoćete da mi u Ministarstvu gospodarstva, poduzetništva ili već čemu, kako će se zvat, kakve zakone da skrojimo kako bi vi poduzetnici bili zadovoljni, kako bi zaposlili još veći broj ljudi, kako bi ostvarili veću razliku vrijednosti, kako bi u finalu platili što veći porez.
Dakle, HDZ je to shvatio, zato me to privuklo u Zagrebu, evo sad skoro prije godinu dana, izabran sam za predsjednika zajednice na državnoj razini. Od tada smo osnovali skoro 20 županijskih podružnica, još su nam ostale 3-4. Dakle, do parlamentarnih izbora bit ćemo u svim županijama osnovani. Napravio sam nekih 30.000 km s autom mojim po svim županijama za osnovat sve to skupa. Nije mi teško, nije mi krivo, da pače. Dalje u kojem smjeru će ići, kako god budem kroz politiku u budućnosti dijelova, bit će sigurno u okviru poduzetništva. Sigurno da ćete utjecati svojim znanjem i, kao što sam rekao, svojim iskustvom na funkcije na kojima budete u budućnosti. Ja bih još samo jedan vaš komentar vezano za događaj koji također označio početak prošlog tjedna i zapravo uopće ovu situaciju s početkom 2015. godine. Dakle, radilo se o terorističkom napadu u Parizu na Charlie Hebdo. Kako zapravo gledate na sigurnosnu općenito, na jednu situaciju odnosa sigurnosti i na neki način shvaćanja sigurnosti i sigurnosnih pitanja ne samo u Francuskoj nego i u Europskoj uniji čiji smo mi članica? Pa znate šta, ja odmah taj dan kad se to dogodilo, ja sam u svom krugu svojih prijatelja, znanaca, poznanika i obitelji rekao šta mislim o tome. Neki su se čak malo zgrozili, pa kako možeš tako nešto reći, a onda je papa rekao isto što i ja i onda mi je srce bilo ovoliko. Dakle, nemojte mi samo reći da ste i papu savjetovao. Nisam ga savjetovao, ali smo u tom trenutku očito mislili isto. Bili na istoj valnoj duši. Jer je to logika, dakle, to je zdrav razum, to nema veze sa politikom, sa strankama, s bilo čim, ni sa vjerom. Dakle, taj karikaturistički list, kako li se zove, Charlie, kako li, jel? Charlie Hebdo. Pojmama, kako god, nije bitno. Jednostavno, radi nešto što se ne treba raditi. Dakle, ako znamo da su muslimanima svetinje određene, onda se u to ne dira, jer nije demokracija po drugome pljucat. Demokracija je zaštitit one svetinje kojima su nekome svetinje, isto tako se truditi da vaše svetinje ne dira niko. Je li to vjerski, je li to nacionalno, je li to grb, zastava, vjera, papa ili nešto? Kako bi se osjećali katolici da im se papu vrijeđa, kako bi se osjećali Englezi da im se kraljicu crta u nekim pozama ili nešto. Dakle, nemojmo od drugih tražiti da shvate nešto što sami nismo spremni prihvatiti. Odnosno, ako je neko dovoljno anarhoidan da nema svetinja, to je opet njegova stvar. Ali ne može zato vrijeđati druge. Dakle, oni su definitivno provocirali muslimane toliko dok je ovima puka film. Bože, sačuvaj da pravdam njihovu reakciju. Mislim da s oružjem na ikoga ići apsolutno nije prihvatljivo nigdje. To vodi u velike sukobe, velike probleme. Ali mislim da se i ta demokracija treba zamisliti malo nad time da li se baš sve i svakoga može vrijeđati i da li je baš to toliko smiješno da se takve stvari rade. Ako znamo, tanka granica zapravo između anarhije, demokracije i anarhije. Ovaj Charlie je po meni jedan anarhoidni list koji je isprovocirao situaciju dotle da je došlo do toga do čega niko nije želio da dođe, što je užasno. Dakle, oni, to jednostavno je poruka, ne dirajte se u svetinje onih kojima vama nisu svetinje, ali njima jesu. Ako je muslimanima Muhammed svetinja, ljudi, ne dirajte se u to. To je njihovo pravo da imaju svog sveca. I ne dirajte se u njega. Imate svoje ljude, prijatelje, babe, stričeve, u njih se dirajte, šalite se. Ali ako oni svoju karijeru rade, vrijeđajući druge, to nije dobro. I ako vrijeđaju isključivo druge, a ne i ba, sebe. Nekome zapravo ne smeta. Mene da nacrta u karikaturi, ne znam čega, mene mislim to ne smeta. Mislim da je to stav okay. s kojim će se zapravo složiti svakom. To je tri dana, nakon toga i sam papa rekao. Dakle, ne se rugat sa tuđim svetinjama.
Malo je svetinja na svijetu. Nisam ja svetinja, nije ovaj TV studio svetinja. Pa će TV Jadra nekakva karikatura biti. Pa nek bude. Nek budem ja u njoj, nek budemo svi skupa. Ja ću se lipo nasmijati i iću dalje. Ali ako znamo da jednoj cijeloj vjerskoj zajednici je to svetinja, onda to nije red dirati. Gospodine Marušiću, evo za sam kraj, jedan vaš komentar isto. Govorimo večeras o mnogim aspektima, pogotovo aspektima vezano za predsjednicu, izabranu predsjednicu Republike. Mislite li da će zapravo dolaskom Kolinde Grabar-Kitarović se promijeniti odnosi prema Njemačkoj i Njemačke prema nama? Moraju. Moraju. Austrija, Njemačka su naši povijesni saveznici. Mi u njima vidimo, neću reći spas, ne može nas spasiti nikako ako mi sami sebe ne želimo pomoć spasiti. Dakle, mi moramo jednim velikim radom i trudom pokazati da želimo, znamo, hoćemo, jel? A onda tražiti od Njemačke, Austrije, rekao sam Češke i Slovačke i Poljske i tih zemalja koji su pokazali da mogu i znaju, tražiti pomoć u onom smislu da nam pokažu način primjene onoga što mi želimo. Dakle, ponovo ću reći, jedan institut u Bavarskoj nam je voljan u tome pomoć. Radi s našim stručnjacima i taj program kojeg mi stvaramo iz baze, prvi put se program stvara iz baze, stvara se sa terena, dakle od zajednice poduzetnika, od odbora za gospodarstvo, odbora za financije, dolaze inputi prema gore i stvara se program u okviru HDZ-a. Dakle, ne stvara ga vrh i onda ga spušta prema dole i onda nama dok dođe rećemo, a ljudi moji, šta je ovo? Nego upravo suprotno. Dakle, od ozdo se stvara prema gore. I stvarno vjerujem u taj projekt i mislim da je to ono što nam je odavno trebalo pod uvjetom da svi u tome ostaju dosljedni i ustrajni. Ja vjerujem u prosperitetnu i bolju budućnost Hrvatske. I sad još samo jedno osobno pitanje, ali stvarno kratko. Kako ste doživjeli trenutak pobjede nove predsjednice? Ja, za razliku od svih drugih, puno manje veselo, jer sam to očekivao, jer sam znao da je hrvatski narod dovoljno pametan. Ne da mi je drago, nego guštan, ka, jel? Da ne rečem prasac. Nismo, niste to rekli. Ali stvarno je situacija bila biti ili ne biti. Ja poštujem i one koji to ne razume, koje to nije briga. To je njihovo pravo u redu, baš ga briga gdje živi, jer živi u asocijaciji ovoga onoga kako, ali nama koji smo malo nacionalno više osviješteni, nama kojima je više stalo do Hrvatske, nama je to jako bitno i nama je bitno da živimo u suverenoj neovisnoj Hrvatskoj koja gleda na zapad, koja je članica zapadno-evropskih asocijacija, a nikako balkanskih nekakvih krčmi i ne znam čega sve drugo. Gospodine Marušiću, ja vam se zahvaljujem na ovom gostovanju i vidimo se u našem redovitom terminu mjesečnog komentara. Eto, bilo je stvarno bio povoda i kao što sam rekao na samom početku, unaprijed ste itekako dobro pogodili ko će biti pobjednik, dakle rezultat. Pogodit ću i ko će biti pobjednik na sljedećim parlamentarnim izborima. Pa možda nam to čak i nije teško za pogoditi. Zahvaljujem još jedan put. Poštovani gledatelji, gledajte još jedno izdanje emisije Mirakul. Gledajte nas idućeg utorka. Do tada lijep pozdrav, do gledanja i ostanite uz program Televizije Jadran.